Predškolski odgoj romskih mališana u područnoj školi Gornji Hrašćan bio je u protekla dva dana kamen spoticanja između većinskog naroda i spomenute manjine. Unatoč disonantnim tonovima većih sukoba nije bilo. Televizija sa ciganima i ciganicama iz malom djecom. Probili su unutra bez dozvole, dok smo mi ne izvali tu policiju. Čara na večer je to bilo. Juče na večer, tam posle 18 sat. Onda ih je policija van stjerala. Tu jedan njihov, ne znam gdje, čak se šteo s menom i s ovim drugim susjedom tuči. A ko je bil nasilan, Romi ili? Ne, od Hrvatske televizije. S čime se suočavate i šta vas muči? Evo, u tom pogledu, da neće biti do segregacije i bilo čega, jer eto, Europska unija ipak kaže da su Romi najranjivija nacionalna manjina. Dobro, ali odvebamo mi najranjivija. Treba istinu vidjeti. Mi smo ne protiv tu, ali ova škola ne za te 60 djece, kako te znali. Ste išli unutra gledati kako izgledi. Ste gledali kuhinju kako izgledi. To me je Somper Hoć rekao. Da je ne za našu djecu, ne za ovi 60. Jučer se nam prdrali unutra školu. Drogi, pa to tako ne ide. Treba se ljudski... Ja znam da mi bez živ ne brem, da namo bez živ ostali, ali tako to sad tako ne dela. Treba nekakvi kompromis najti, dogovori, žimi i tako, ali evo, idemo sa luz. Vi kao predsjednik Vijeća nacionalne manjine u Međimurskoj županiji, kako komentirate nastalu situaciju? Pa ja mislim da je vidljivo, tu ne treba puno objašnjenja. Ja se uopće ne želim kositi sa izjavama naših čelnih ljudi u našoj županiji da nema segregacije, nema diskriminacije. Ako ova slika pokazuje situaciju da nema segregacije i diskriminacije i ako ljudi koji su stručni i koji poznaju zbog čega su ovi ljudi ovdje danas suglasni s činjenicom da su ovi ljudi dobro namjerno došli ovdje, onda se i ja s time slažem. Ja se s time slažem da nema segregacije, nema diskriminacije. A kako netko bude tumačio to što se zabranjuje toj maloj dječici pristup u predškolskom odgoju, za čim se teži inače i ova vlada teži da se romskoj zajednici pomogne oko savladavanja osnovnih higijenskih i radnih navika, da se ta djeca pripreme za odgojno-obrazovni sustav. Ja ne znam kome to dijete od 5 do 6 godina može nauditi. Da li to dijete može ukrasti nekome nešto? Da li može nekoga pretući ili bilo što? Međimurje nije ksenofobična sredina, to je dokazano. Hoćete li opet poseći onom mjerom da se obratite Strasburu? Moje dijete je maltretirano. Ovako, gospoda. Činjenica je kada jedan Rom nešto ukrade da su svi Cigani krivi. Ovo što se događa ovdje u ovoj općini ili u Međimurskoj županiji je slika naše hrvatske države. Ovaj problem mora riješiti naša hrvatska vlada. Nitko iz Europske unije ili bilo tko drugi neće moći riješiti ovaj problem. Ja vam velim odgovorno da ukoliko se ovako sad i dalje tako nastavi, da ćemo opet potaknuti pitanje neka delegacija Europske komisije gdje su nam sad zakazali skori termin. Neka oni odluče da li ćemo ići mi sa daljim nekakvim tužbama, što ne bi volio. Ja ne bi volio da mi idemo sad našu državu u kojoj smo rođeni i koji živimo. Sami ste upozoravali jedan na jedan dok smo razgovarali da će doći do eskalacije. I točno, točno. A eskalacija sukoba dolazi upravo zbog onih milijardi koje su većinski narod uzeli na teret romske zajednice i ništa se po pitanju romske zajednice nije rješavalo. Nego su nas pokrali i upravo je ovaj cilj takvog okupljenja da se na teret romske djece izmognu sredstva da se izgrade neke škole u koje opet Romi ne budu imali pristup. Romska zajednica je spremna na miran suživot sa većinskim narodom i nismo skloni agresiji kao što su naši Hrvati. Zašto sukob? Baš jedan bespotreban sukob koji se nije morao i trebao dogoditi, ali eto dogodio se. Što reći, radi se o predškolskom programu koji škola provodi, sad bismo rekli, treću godinu u trajanju od cijele godine. Inače što predškolski program već malo dulje provodi u našoj županiji i kod nas u školi, samo kraće vrijeme. Ali zbog porasta broja razreda u matičnoj zgradi u Macincu, jednostavno nismo u mogućnosti zaprimiti i pravilno, kvalitetno organizirati predškolski program za 54 djece. Moram reći da su djeca integrirana, dakle imamo djece hrvatske nacionalnosti i romske nacionalnosti.
koji su spremni bili doći ovdje u područnu školu gdje se, su se pokazali uvjeti mogući za održavanje predškolskog programa. Naime, ovdje je 33 djece koji pohađaju redovnu nastavu od 1. do 4. razreda. Na raspolaganju su nam bile dvije velike učionice u koje su učenici sadašnji i ovdašnji išli u dvije smjene. Sa stvaranjem uvjeta dobili smo jednu smjensku nastavu, pa će svi ti učenici kvalitetno odvijati, održavati nastavu u jutarnjoj smjeni, a u popodnevnoj smjeni su slobodni prostori gdje se neometeno može odvijati cijele godine predškolski program u dnevnom trajanju 5,5 sati. 54 djece je podijeljeno u tri skupine, s njima rade školovane odgojiteljice, dakle stručno pokriveno, kvalitetan rad je neminovan. Doista ne vidim razloga zašto bi sad nekakvi prostori bili nam razlog da se takav program ne odvija, a trebamo to, trebaju sva djeca to, hrvatski ih moramo učiti, oni moraju to savladavati, da danas sutra bolje napreduju u redovnoj školi, savladavajući redovni program. I župan Ivan Perhoć smirio je tenzije uz osiguranje temeljne i interventne policije.